Rampa kod Bonavije uskoro odlazi u povijest, zamijenit će s jedne strane rampa na početku Strohalove, a s druge strane rampa na izlasku iz ulice Dolac. Tako će biti dodatno pojačana kontrola, ali će i značajno biti smanjen promet u tim ulicama, i to samo na ona vozila koja imaju posebne dozvole za ulazak u zonu, odnosno vozila stanara i tvrtki sa sjedištem u blizini. Sa proširenjem zone ograničenog prometa se smiruje promet u preostalom dijelu ulice Dolac i u Strohalovoj ulici, koji je bio do sada vrlo gust, je bio vrlo veliki problem parkiranja, ali će se isto tako omogućiti da se na sjevernom nogostupu u ulici Dolac organiziraju neki novi sadržaji koji su bitni za grad, a to su na primjer ugostiteljske terase i slični objekti. Na desnoj strani ulice Dolac tako će biti zabranjeno parkiranje, a ulica Rudolfa Strohala postaje dvosmjerna. Radovi na preregulaciji, odnosno smanjenju prometa u tim ulicama, već su počeli. U tijeku je postavljanje novih rampi. Mi računamo da će taj dio posla skupa sa instalacijom opreme biti gotov negdje polovicom veljače. Međutim, još predstoji i uređenje kolnika u cijeloj ulici Dolac, odnosno ona je puna udarnih rupa i pukotina u kolniku koji će biti sanirani, i nakon toga će se crtati prometna signalizacija. Ukoliko vremenski uvjeti dopuste, sve bi trebalo biti gotovo do kraja veljače, a novim režimom prometa bit će izgubljeno 49 parkirnih mjesta. Dio njih je i u ulici Frana Kurelca. Zbog rampe na početku Strohalove bit će naime uređen 15 metara dug prometni trak za čekanje, pa će iz ulice Frana Kurelca biti uklonjeno 12 kosih parkirnih mjesta.